Dodik se danas izvinjavao u sudu Bosne i Hercegovine. Izvinjavao se jer je vrijeđao tužioce tužilaštva Bosne i Hercegovine, govoreći da su za svjedoke izveli ljude koji samo potvrdili već poznate činjenice. I zaista je tako. Ključni dokazi su zapravo objavljeni u službenom glasniku RS-a, koji neumoljivo potvrđuju da su se institucije predsjednika RS-a i Narodne skupštine RS-a oglušile o odluke visokog predstavnika. Za odbranu je sve ovo simuliranje, dok u isto vrijeme kažu da je presuda već donesena, aludirajući na to da su izgubili. Tužilaštvo je najavilo 4 svjedoka, a na kraju je pred sud Bosne i Hercegovine izašao samo jedan, službenik SIPE, Dragan Krmenović. Razlog zbog kojeg ostali nisu svjedočili je isti meritum svjedočenja, jer se također radi o službenicima SIPE koji su vršili zakonske radnje kao i Krmenović. Odbrana Dodika i Lukića nije osporavala potpise na podnesenim dokazima. Krmenović je objasnio da je kao službeno lice SIPE po nalogu tužilaštva i suda izvršio zadane radnje. Ja sam preduzimao radnje po naredbi tužilaštva i suda, znači ispitao sam gospodina Miloša Lukića, ispitao sam gospodina Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, kao osumnjičeni. Postupao sam po naredbi suda Bosne i Hercegovine i izuzeo određenu dokumentaciju iz prostorija predsjednika, kancelarije predsjednika Republike Srpske i iz službenih prostorija službenog glasnika, odnosno iz službenog glasnika javne ustanove službeni glasnik. Iz odbrane ovakve svjedočenja vide kao nepotrebna. Riječ samo o simulaciji suđenja, jer svjedoci su nepotrebni. Odbrana uopšte nije osporavala ove dokaze koji su danas predočavani ovom jedinom saslušanom svjedoku. A riječ je o dokazima koji su objavljeni u službenom glasilu. Dakle, praktično ih nije trebalo ni posebno dostavljati. A upravo je ključ cijelog procesa u tom dokazu, objavi u službenom glasniku RS-a, kojim se de facto protivi provođenje odluke visokog predstavnika. Pres konferencije, koje se posle ročišta organizuju u Istočnom Sarajevu, nisu ništa drugo nego komentarisanje onoga što rade pravosudne institucije sa indicijama napada na iste. To nije ništa drugo nego direktni politički pritisak na pravosuđe. Sve je to pravilo prava je. Niko nije kriv dok se ne dokaže na sudu i presudi. Ali vidimo kako to ide na kraju krajeva. Želim da kažem da je glavni motiv toga zabrana mog političkog djelovanja. Ono što mislim da će nastavak ovog postupka dokazati, to je da će naši advokati tek kada budu izvodili ove naše svjedoke potpuno razobličiti ovaj politički proces koji je još jedan dokaz šmitokratije koju imamo ovdje kod nas. Interesantno je to da su govornici na presu nekoliko navrata kazali da je presuda već donesena, aludirajući na to da će Dodik i Lukić biti osuđeni. Naredno ročište biće organizovano 3. aprila u 13 sati, kada će se među svjedocima tužilaštva pojaviti bivši direktori službenog glasnika Vladimir Janković i Milka Devušić.